Uđi u auto. Idemo brže to. Šta ste tako spori? Radimo. General dolazi pratak. Joj, sam je još on nebo donio sam mirovni sporazum. Da to ja provjerim. U redu. Napokon mir. Uđi. Napokon mir. Hoj, brže. Idemo. Idem. VC. On misli mirovni dogovor vrijedi. Baču bo na mir. Svi su mrtvi. Što se tu dogodilo? Vidi, ko je ostao sam? Ti misliš da sam ja sam? Dvojca vas je. Bjež, ulovit ćemo te mi. Nikad. Uspio sam im pobjeći. O ne, gdje je moja kruna? Gledaj, ispala mu je kruna. Vidim, to će biti naš suvenir pobjede. Vidiš naš uspjeh.